Moramo se prisjetiti da tamo negdje krajem 19. stoljeća su se pojavili prvi motocikli, da je 1904. formiran motociklistički savez FIM. Hrvatski motociklistički savez osnovan je 1924. godine. Sastali su se devetorica članova motociklističkih klubova iz Zagreba i dva čovjeka iz motociklističkih klubova iz Ljubljane da bi osnovali motociklistički savez Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Tradicija motociklizma u Hrvatskoj je puno starija nego što je Hrvatski motociklistički savez. Okosnica svega je bio prvi hrvatski motociklistički klub Zagreb koji je osnovan već 1921. godine i njegovi aktivisti su bili inicijatori osnivanja toga saveza na čelu sa velikim zaljubljenikom motosporta gospodinom pokojnim gospodinom Nikolom Boškovićem. Uključuje se 19 klubova sa 356 vozača i 1916 članova. Tada već počinju prva motociklička natjecanja. Naročito se isticali vozači iz Hrvatske i Slovenije, gdje je gospodin Antun Štrban već 1932. godine osvojio zlatnu kacigu Čehoslovačke i dobio je tad 19 zlatnih dukata kao nagradu i veliku zlatnu kacigu, što je predstavljao jedan veliku nagradu za vozače iz Hrvatske. Danas gospodin Antun Štrban ima i svoju ulicu u Zagrebu na Jarunu. Ono što je važno spomenuti za hrvatski motociklizam, znači za našu povijest, mi smo imali stvarno značajnih imena. Kroz povijest Hrvatskog motociklističkog saveza i sporta motociklističkog u Hrvatskoj, značajno mjesto pripada gospodinu Nikoli Šnjariću. Dakle, Mika je preko 65 godina bio aktivni učesnik na moto utrkama. Bio je pobjednik Kraljevine Jugoslavije, Banovine Hrvatske, Nezavisne države Hrvatske, bivše države i aktivno je vozio u njemu najdražoj slobodnoj Hrvatskoj. Tradicija na auto-moto manifestacija na Kvarneru je vrlo dugačka. Već prije Prvog svjetskog rata imali smo određene manifestacije. Nakon toga smo imali manifestacije vrlo zapažene, a to je na Preluci, na stazi Preluka. Iz podataka znamo da je 1946. vožena prva međunarodna utrka, jer su učestvovali vozači iz susjedne Italije. A ta utrka je prerasla u najprije nagrada Jadrana, onda velika nagrada Jadrana, da bi prerasla u Grand Prix, odnosno veliku utrku, veliku nagradu bivše države. I 1969. godine vožena je prva utrka Grand Prix, gdje su u 9. mjesecu se odlučivalo prvaku svijeta, tako da je Kiel Carters iz Australije u klasi 250 kubika postao prvak svijeta na prelučkoj stazi. Motociklisti su postajali sve brži. Takazumi Katayama je 77. vozio preko 160 km prosječno na sat na toj stazi. Imali smo dva poginula i Svjetska motofederacija donijela odluku da se više ne mogu održavati utrke na toj stazi. Došlo je vrijeme kada se više na toj stazi nije moglo održavati te manifestacije, odnosno nisu mogli održavati svjetska prvenstva i druge auto i moto trke. I 78. godine sagrađena je takozvana grobnička ljepotica ili automotodrom Grobnik. Grobnik se je razvijao u tim godinama i do rata
U Hrvatskoj do 1990. održavane su utrke svjetskog prvenstva u motorima. Jasno da su vožene i utrke u automobilima, samo ne tog ranga. Imali smo stvarno jako velike uspjehe. Recimo, Zdravko Matulje je bio i u Europi prvak. Leljak je osvojio isto dosta bodova na svjetskom prvenstvu kad je vozio ovdje na Grobniku i sada ne nabrajam sve te priče. Uglavnom, s hrvatskim motociklizam je definitivno imao velika imena i nadam se da će u budućnosti imati velika imena ovog sporta. Era motokrosa započela je kupnjom 18 komada motocikala Java 250 kubika i treninzima koji su trajali od 16. travnja do 22. travnja 1961. godine. Mi smo gledali po tim motorima, nema i svjetla, nema i brojeva, velike kotače. Nisu slični jesu motorima, ali za cestu nisu. Edo Bzik, Ivica Pigac i Drago Merlić. Oni su okupili nakon toga 15 vozača iz hrvatskih automoto društava. Trenirali su na Sljemenu, trenirali su na Kajzerici i na šljunčarama Jaruna. Nakon što smo upoznali motore, organizirali se i mi smo u 9. mjesecu 1961. održali prvu međunarodnu utrku u ondašnjoj Jugoslaviji. Prisjetit ću se i 1986. godine kada su se motokrosisti jednostavno stvorili u Jaski. Mogu reći da se motokros koji je dao svoj veliki obol u Jaski vozi već 30 godina. Pa mi smo prvo svjetsko prvenstvo imali davne 1985. godine i 86. u klasi 125 kubika. Mi koji INA već smo oformili INA tim u automobilizmu i slijedom toga normalno je bio da se osnuje i INA racing team u motociklizmu, odnosno u motokrosu. Sašo Sinčić te godine postao je najmlađi državni prvak one države u svojoj kategoriji. 1990. godine održana je zadnja utrka Grand Prix-a. Mi smo bili izgubili licencu staze zbog problema koje je bilo sa sigurnošću staze. Te sve probleme smo riješili tijekom zime od 90. na 91. godinu. Ali onda je krenulo, nažalost, ova situacija u Hrvatskoj. Hrvatski automotošport nakon Drugog svjetskog rata pa sve do 1991. godine odvijao se u sastavu Automoto saveza Hrvatske, a kasnije Hrvatskog autokluba. Tijekom 1991. godine natjecatelji u auto i moto športu iskazali su želju da se odvoje od HAK-a i da osnuju svoju udrugu. Osnivačka skupština, odnosno izborna skupština, kako ju hoćemo nazvati, održana je 5. listopada 1991. godine pod uzbunom i na toj skupštini za prvog predsjednika izabran je Vilko Sever. Te godine formirana je i motosatnija Zbora narodne garde, čiji pripadnici su se uključili u aktivne operacije za slobodu, odnosno oslobođenje naše države. Najveću ulogu u njenom formiranju imao je Vilko Sever, koji je vlastitim sredstvima nabavio motore i opremio tu športsku četu. U 10. mjesecu 1992. godine organizirali smo prvu međunarodnu utrku od Alpe Adria prvenstva, jer to je bio jedini način da sa relativno malim brojem naših vozača organiziramo jednu manifestaciju na takvom objektu kao što je automotodrom Grobnik. Organizacija, koja je udruga, koja je bila osnovana 1991. godine na spomenutoj skupštini, imala je naziv Hrvatsko automotošportski savez i pod tim imenom djelovala je sve do 1997. godine kada su se razdvojili sportaši automobilisti i motoristi. A 1997. je Hrvatski motociklistički savez postao samostalan. Imali smo uspjeha dosta u tom motokrosu, ali moram spomenuti najvažnije da smo imali najboljeg krosistru svih vremena,
u Zaboku, a to je Nenad Šipek, koji je 1999. godine bio prvak Evrope. Znači, 18 godina sam bio prvak Hrvatske. Kad bi brojio discipline, sigurno bi bilo to jedno 70 naslova. Tako da, bio sam viceprvak Evrope, prvak Evrope, jednu utrku na postolju svjetskog prvenstva, znači treće mjesto osvojio i zadovoljan sam svojom karijerom. Odrastao sam, znači, uz velikane hrvatskog motosporta, još iz Jugoslavije, znači, ali koji su vozili tu za našu Hrvatsku, od Lene Šoštarića, Štefa Račko, Krude Špiljara, Franje Horvata, Željka Živodera, to su većinom ljudi koji su osvajali zlatne medalje, prva mjesta u ono vrijeme. Tako da sam uz njih odrastao i nakon toga sam ja onda počeo svoju karijeru stvarati što za bivše Jugoslavije, što za lijepe naše Hrvatske od 92. godine. On je bio, Goran, više puta športaš grada Jaske i mislim da će biti zapamćen kroz sve generacije. U Hrvatskom motociklističkom savezu, u odboru za sport, speedway je najstarija motociklistička disciplina. Dakle, iza drugog svjetskog rata negdje počelo je natjecanje na kružnim stazama, na zemljanim terenima, koje je naslijedilo takozvane dirt track utrke pod nazivom speedway. Prve utrke organizirao je prvi hrvatski motociklistički klub u Zagrebu na stadionu Kajzerica. Još je bilo nekoliko takvih stadiona u Bjelovaru, koliko se sjećam, u Osijeku, Varaždinu, Prelogu i u Crikvenici. Najpoznatiji naš vozač bio je Drago Regvard, zatim njegov brat Branko, poznati još Medved iz Varaždina i Vugerniček iz Osijeka. Velike svjetske rezultate su imali prije Zlatko Krznarić u, znači, mojoj generaciji, sada u novoj generaciji je Jurica Pavlic. Je, Jurica je zaista tu svoju karijeru dobro nosio. Bio je i seniorski, juniorski prvak Evrope, viceprvak svijeta do 21. godine i do onih profesionalnih ugovora u poljskoj ekstraligi. Ali evo, Jurica je dalje aktivan na ovoj strani organizatora, tako da lijepo ga imati u timu. Hrvatska je zemlja gdje se voze velike priredbe, znači sportska natjecanja u speedwayu, gdje Donji Kraljevi stvarno jedna sredina koja prednjači u pripremi speedway utrka. Nama je speedway u krvi, kad je još moj tata 78. počeo sa 18 godina u speedway klubu Prelog. Onda su paralelno jedno vrijeme postojali i Prelog i naš stadion koji je od 2005. u biti u funkciji. Kad nam je došla ta ideja da izgradimo stazu, pa onda jednu tribinu, drugu, treću, tako je sve to vodilo nekakvom vrhuncu koji je, evo, Speedway Grand Prix, koji smo sad 3 godine za redom organizirali upravo kod nas. Utrka je bila fenomenalna, vozači su bili fenomenalni i ta slika koju smo slali u svijet uživo je bila zaista jako lijepa. Nakon Domovinskog rata, što se tiče cestovnog motociklizma, Grobnik je krenuo dalje sa novim aktivnostima. Istovremeno smo krenuli u poboljšanje uvjeta, dobivanje novih licenci za stazu i 96. 97. godine već smo krenuli sa Europskim prvenstvom da bi 2005. godine dobili svjetsko prvenstvo prikolica. Imamo potreban kadar koji može to organizirati, to je naša najveća vrijednost. Grobnik koji se uređuje, koji se dotjeruje i očekujemo da se najveće sportske priredbe na Grobniku voze. Ono što je interesantno, još spomenuti za naš motociklistički sport, mi smo dobili jednu jako, jako zabavnu modu, modernu, novu disciplinu koja je nastala, da tako kažem, iz zabave pariških dečki. Iz toga je proisteklo neko novo natjecanje pod nazivom Supermoto. Tu je Dejan opet kod naših najbolje, po meni, rezultate vani napravio. Nije ih puno, ali iz godine u godinu ja se nadam da ih bude sve više. Disciplina enduro nastala je od vožnje motocross motora po šumama. U Hrvatskoj, tamo 93. 94. smo krenuli u enduro od strane obitelji Šamec. Prva utrka je organizirana u Svetom Krizu za Čertje. 2000. godine u Jastrebarskom na Mladini smo organizirali Kup Europe, što bi svakako naglasio da je jedan od najvećih evenata tog natjecanja, klasičnog endura, nazovimo ga tako. U Europi, u svijetu,
razvijala se disciplina Extreme Enduro koja je nastala iz toga. U Hrvatskoj bi svakako spomenuo Extreme Enduro Liku koja je utrla put svim današnjim organizatorima sa Tomislavom Marićem na čelu. I dan danas ta utrka je sinonim u regiji za Extreme Enduro, stoji uz bok sigurno svjetskim prvenstvima po kvaliteti organizacije i ljudi koji sudjeluju u njoj. Kao neke bitne osobe u enduro svakako bi spomenuo Tihomira Kotarskog, Marka Prodana koji se prvi otisnuo van Hrvatske i završio utrku Red Bull Romaniox u Rumunjskoj, koja je sigurno jedna od najjačih utrka na svijetu. Puno vozača iz Istre je ostvarivalo, još dan danas ostvaruje jako dobre rezultate. Što se tiče disciplina koje Hrvatski motociklistički savez njeguje, gaji, jedna je nova koja nekoliko zadnjih godina se promovira, znači to je disciplina trial. Disciplina trial koju i Svjetska motociklistička federacija isto želi dotjerati na jednu razinu s ciljem da postane olimpijska disciplina i da motosport na taj način postane olimpijski sport. Tako da su tu velik iskorak napravili ljudi u Jastrebarskome i nadamo se da će i ostale sredine, ostali klubovi dati svoj doprinos da trial bude brojniji, da ima više vozača, ima više natjecanja. HMS danas ima učlanjeno 64 kluba, ima registrirano 510 ili 15 vozača i ima registrirano aktivnih, znači da im vrijede licence, oko 1000 i nešto sudaca. Kao i brojnim drugim sportovima smo da je Hrvatska jedna sportska nacija, pa tako i u motociklizmu. Se u 16 disciplina koliko ih u Hrvatskoj ima, voze natjecanja, dolaze vozači, gotovo iz svih dijelova Lijepe naše, iz naše Hrvatske. U jednom trenutku je bilo odlučeno da osnujemo 2014. godine HMS Touring Cup. Zbrajaju se kilometri, dakle, provedeni na motociklima od svih i proglašuju se najbolji pojedinci i najbolji klubovi. Gospodin Zvonko Jurić, član BMW Motokluba Zagreb, odlučio sudjelovati u tome i
2022. godine proglašen najboljim Touring vozačem svijeta i to na FIM kongresu koji je bio održan u Italiji. Prvi film kongres je održan 2006. godine u Opatiji, a drugi film kongres je održan 2019. godine u Zagrebu. Sto godina izgleda puno, ali očito brzo prođe. Sjećamo se svih tih naših vozača iz prošlih vremena, tih klubova koji su tada djelovali na prostorima naše države i sigurno je da je ta tradicija koja je toliko dugo godina našim prostorima vožnje motocikala, jer nema baš puno saveza u Europi i svijetu da imaju tradiciju 100 godina. Uz prvake Europe, znači koji su osvajali prva mjesta u Europi, ne znam ako se sjetimo Nenada Šipek, ako se sjetimo Jurice Pavlica, ako se sjetimo, ne znam, Zdravka Leljaka, gospodina Vilka Severa, Kosića, Bevande, svi drugi bilo iz koje discipline dolazili. Znači, to su sve ljudi koji su ostavili dubok trag. Ove godine je izuzetan uspjeh u 100. obljetnici našeg saveza napravio Loris Majcan, koji je nastupio na otoku Manu. Pile of Man TT, najprestižnija, najopasnija, najbrža utrka na svijetu. Održava se 1907. Na otoku između Velike Britanije i Irske i eto, jedan svjetski nivo i jako mi je drago što sam uspio tamo uopće doći, čime sam postao drugi Hrvat u povijesti nakon gospodina Emila Mokrovčaka koji je tamo nastupio 1997. Eto, ove godine sam uspio osvojiti nagradu za najboljeg newcomera i RST Star of Tomorrow za zvijezdu sutrašnjice, na što sam posebno ponosan. I eto, ovim putem bih htio čestitati HMS-u prvih 100 godina. Prvi puta imamo u motokrosu juniorskog prvaka Europe. Veliki rezultat Roke Ivandića, njegove obitelji, tate, mame, svih oni koji su oko njega, njegovog tima i kluba. Mislim da je to jedna, rekao bi, kruna našeg rada. Do sadašnjega tek smo krenuli doslovno. Ogromni rezultat za cijeli hrvatski motokros. Postao sam prvak Europe u 65 klasi i talijanski prvak. Sve svemu, ova godina je meni najzabavnija godina koju sam ja do sad imao. Bilo je najviše trka i da, ovo je bila jako lijepa godina. Kad sam se tek počeo baviti motokrosom, sam uvijek slušao kako je Nenad Čipek bio prvak Europe i evo sad sam i ja postao europski prvak. Stvarno neopisivo. Kad mi nismo znali doslovno ništa o motokrosu, prvo ime koje smo čuli je bio Nenad Šipek. Zbilja svaka čast. Treniraju, rade i rezultati se vide. Možda za 100 godina bi neko to spomenuo da je to tad bilo, jel? Tako da je to jedna velika stvar. Hrvatski motociklički savez gaji izuzetno dobru suradnju sa institucijama koje su iznad samog saveza. Znači, to je Europska motofederacija, FIM Europe, i Svjetska motociklička federacija, to je FIM, sa vladom Republike Hrvatske, sa Ministarstvom turizma i sporta, Hrvatskim olimpijskim odborom, koji je i glavni donator i koji su glavni donatori našeg saveza. Jasno, uz donatore koje imamo i u Centru za vozila Hrvatske i u Hrvatskom autoklubu, brojnim tvrtkama, institucijama, u pojedinim gradovima gdje djeluju klubovi. 100 godina HMS-a je zaista jedna predivna stvar da smo toliko dugo uspjeli održati motociklizam na tom nivou, jer bez takvih institucija kao što je i sad 120 godina Svjetske motofederacije, bili bismo ono divljaci koji se voze motorima, još gore mi bez kočnica, ali ovako imati nekakve i regulative i pravila i ljude koji su educirani i koji putuju na taj način da u biti sebe educiraju u tom motosportu, svaki za svoju disciplinu, je velika stvar. Zato se evo nadam da ćemo još čvršće loviti te uzde i još više se držati pravila i da bismo tim vozačima koji zaista su centar i srž motosporta dali sve najbolje.
Što očekujemo sutra od Hrvatskog motociklističkog saveza? Očekujemo više sportaša, više utrka. Želimo, pored toga, vidjeti što je sa školama u svim disciplinama, od motokrosa, cestovnih moto, utrka, endura i tako dalje, jer bez tih malih klinaca neće biti sportaša. Evo, 100 godina je prošlo, 1924. godine je nastao prvi savez. Sad smo u 2024. godini, puno toga se promijenilo, puno vremena je proteklo, a zapravo je sve jako brzo proteklo. Ja bi koristim priliku i zaželjela bi hrvatskom motociklizmu sretan 100. rođendan. Sa jednom velikom zamolbom i svemu, sve ostaje na mladima, pa ajmo uključiti najmlađe u motociklistički sport, ajmo im pomoći koliko se najviše može i ajmo probati napraviti puno sportskih uspjeha, kao što je, evo, sada ove godine bio sportski uspjeh mladog motokrosiste Roka Rivandića. HMS, sretati 100. rođendan i želim ti puno uspjeha u naglednim godinama.